Jeste li čuli za Tika Taku? Neki od ovih klinaca već od najranije dobi mogu reći da, pa mi ju igramo svaki vikend. Liga koja je osmišljena da svako dijete koje se bavi nogometom, a ne igra službena prvenstva, može kroz Tika Taku osjetiti natjecateljski naboj, pobijediti i skupljati bodove ili pak u duhu fair playa stisnuti protivniku ruku ako je bio bolji i reći mu idućeg vikenda i ja ću pobijediti. Tika Taka već traje nekakvih 7-8 vikenda, biti ulazimo u završnici, znači ove naše jesenske lige koje će trajati još dva vikenda i nakon toga krećemo u zimsku ligu. Ove godine na jesenskoj ligi nam nastupa 132 ekipe i nastupa jedno 90% klubova grada Zagreba i Zagrebačke županije. To je sve nekakve renomirane škole nogometa ove godine, kao i svake godine nastupaju na tradicionalnoj, možemo već reći, jesenskoj ligi. Možemo li, imate naravno neke okvirne brojke koliko djece istrči po ovim terenima? Pa kad gledate, znači liga traje godinu dana, da li kroz jesenski, da li kroz zimski period, da li kroz proljetni, sigurno znači u godinu dana na raznim ligama i turnirima je sigurno preko 5 do 6 tisuća, znači djece. To su djeca već od 2014-15 godišta, možemo reći ovih malo starijih 2001. i 1. godišta. I recite nam, koja je poanta zapravo cijele ove priče? Pa poanta cijele priče je znači najviše udruga osnovana da se znači djeca i mladi bave sportom. A kako znači u gradu Zagrebu? Jako puno klubova u različitim godištima imaju puno djece, svi ne mogu igrati službena natjecanja, onda je ova liga organizirana kao neslužbena da i ta djeca imaju ipak nekakvo natjecanje vikendom. Znači oni imaju i svoje tablice i svoje znači nagrade koje dobijaju znači na kraju svake lige. I gdje se održavaju ti turniri? Turniri i lige se održavaju na 5 terena u gradu Zagrebu. Znači kad je nekakav jesensko-proljetni period od nogometnog kluba Trešnjake gdje smo sada do nogometnog kluba Zagrebelo, nogometni klub Maksimir i nogometni centar Devetka na Ravnicama. U zimskom periodu to su 2 ili 3 dvorane u gradu Zagrebu. Vi ste zapravo cijeli ovaj projekt je za djecu koja u nekakvim službenim utakmicama ne mogu igrati, onda dođu ovdje i nastupaju. Tako je, pošto znači sva djeca većinom preko tjedna treniraju, a znači u godištu imate 30 do 40 djece koje ne mogu igrati službene utakmice, a da bi oni imali organiziranu nekakvu aktivnost vikendom, onda smo mi organizirali ovakve lige gdje ta djeca odmjeravaju znači svoje sposobnosti i znanja. Čaka je mlada reprezentacija Hrvatske, promotor vaše lige. Pa evo, ja bih samo htio znači najaviti da će upravo krenuti zimska liga, ne bi najavio još nekakvog generalnog sponzora ili čekujemo potpisivanje ugovora, ali tako jedan mladi reprezentativac Hrvatske će biti promotor lige koji će nam složiti video, ali nek za sad to ostane isto još nekakva, kak se zove, ajmo reći, tajna, dok sve ne dogovorimo i prodefiliramo. Slijedi li božićni malo nogometni turnir? Svake godine imamo također tako i božićni malo nogometni turnir koji nam se održava na Jazbini. Ove godine smo malo spriječeni uz tu znači pandemiju, ali nadamo se da ćemo ga održati makar u nekakvom manjem obimu. Eto ga, gospodine Stanislav, hvala vam puno, želimo vam puno sreće i da se eto liga nastavlja neometano usprkos pandemiji. Hvala i vama.